Uvaženi gledalci, dobar dan. Pratite Info Plus i danas vam donosimo najvažnije vijesti i aktualne teme. Ovo su vijesti dana za 29. jun. Predsjednik Skupštine Andrija Mandić nakon današnjeg odlaganja premijerskog sata saopštio da ne zna kada se premijer Spajić vratio iz Brisela, te da je dobio obavještenje da je on spreman da odgovara na sva poslanička pitanja u ponedeljak. Ranjen pripadnik Žandarmerije koji obezbjeđuje ambasadu Izraela u Beogradu. U nedelju sunčano i veoma toplo. Znam da je premijer Milojko Spajić juče bio u Briselu. Ne znam kada se vratio, ali mi smo dobili obavještenje da je on spreman u ponedeljak da odgovara na sva pitanja i mislim da 2 ili 3 dana odlaganja neće ništa promijeniti ni u kvalitetima pitanja, ni u kvalitetima odgovora, saopštio je predsjednik Skupštine Crne Gore Andrija Mandić. On je novinarima nakon današnje sjednice Skupštine, na kojoj je konstatovano da se premijerski sat odlaže za ponedeljak, rekao da nije upoznat sa svim detaljima. Mandić je na pitanje da li se odlaganjem premijerskog sata izražava nepoštovanje prema poslanicima, kazao da poslanici mogu sami da procjenjuju i da su oni slobodni ljudi. Uvjeren sam da ćemo u ponedeljak dobiti sve odgovore, istakao je Mandić. Ranije danas premijer Milojko Spajić je napisao na mreži X da je opozicija preklinjala da premijerski sat bude održan u ponedeljak umjesto u subotu. Kad pristanem na to, novo nezadovoljstvo i optužbe. Kako da im udovoljimo, napisao je Spajić. A Info Plus nastavljamo ostalim političkim vijestima koje su obilježile 29. dan juna. Evropski parlament će uvijek biti uz Crnu Goru da pruži podršku demokratskim zamajcima kakvi su napravljeni u prethodnom periodu, istakla je predsjednica Evropskog parlamenta Roberta Mecola na sastanku sa premijerom Crne Gore Milojkom Spajićem tokom njegove posjete Briselu, saopšteno je iz vlade. Predsjednica Evropskog parlamenta čestitala je Crnoj Gori na velikom reformskom postignuću i podvukla da je u pitanju uspjeh vlade i skupštine. Tokom sastanka je konstatovano da je dobijanje završnih mjerila u oblasti vladavine prava veliki rezultat za evropski put Crne Gore. Naglašeno je da je proces proširenja najjači geopolitički alat koji Evropska unija ima, a Mecola je istakla da će Evropski parlament biti velika podrška Crnoj Gori na svakom koraku. Potpredsjednik vlade Aleksa Bečić otvorio je BVA, međunarodno biznis udruženje njemačkog porijekla koje broji predstavništva u preko 100 zemalja svijeta i okuplja oko 10.000 kompanija i institucija. Dobrodošli u, kako mi volimo reći, najmanju, ali i najljepšu zemlju Zapadnog Balkana, zemlju ogromnih potencijala i resursa i prije svega gostoprimljivih ljudi, poručio je Bečić na otvaranju i izrazio zadovoljstvo što ima priliku da prisustvuje ovako važnom poslovnom i biznis trenutku koji je uvod u otvaranje predstavništva jednog tako renomiranog međunarodnog biznis udruženja. Ističući da je jedan od prioritetnih ciljeva ove vlade da stvara i nastavi da unapređuje uslove za privlačenje zdravog i respektibilnog kapitala, Bečić je saopštio da to upravo podrazumijeva da nastavimo unapređenje normativnog okvira, eliminisanje određenih barijera, birokratskih procedura, ali i jačanje institucija i pravne sigurnosti, jer, kako je kazao, zdrav kapital traži pravnu sigurnost. Prvi čovjek države, njen predsjednik Jakov Milatović, sa neopisivom lakoćom ovih dana iznosi optužbe na račun dojučerašnjih partnera i ljudi koji su svojim političkim zalaganjem doveli do toga da on bude izabran na tu funkciju, poručio je portparol Nove srpske demokratije Mirko Miličić. Žao nam je što se predsjednik Crne Gore, koji bi trebao da bude predstavnik svih građana, ovih dana sve više izoluje od svojih doskorašnjih prijatelja i pokušava da nametne narativ "država to sam ja", koji je sprovodio njegov prethodnik na toj poziciji. Velika je šteta što je Milatović krenuo tim putem i da je sada bliži onima protiv kojih se borio u drugom krugu predsjedničkih izbora, kazao je Miličić. On je podsjetio Milatovića da je izabran za predsjednika Crne Gore glasovima birača pokreta Evropa Sad, ali i nekadašnjeg Demokratskog fronta i ostalih pobjednika 30. avgusta, te da bi zbog toga trebao da se zapita da li su stavovi koje ovih dana iznosi korektni. Istraga protiv bivšeg glavnog specijalnog tužioca Milivoja Katnića zbog osnovane sumnje da je izvršio krivično djelo ratni zločin protiv civilnog stanovništva prekretnica je u procesu suočavanja s prošlošću, poručili su iz pokreta Evropa Sad. Iz te partije su pozdravili aktivnosti tužilaštva na rasvjetljavanju činjenica o ulozi Katnića tokom agresije na Dubrovnik 1991. godine. Iz pokreta Evropa Sad su naveli da taj najmračniji period istorije Crne Gore, kada je bivše crnogorsko rukovodstvo predvođeno Milom Đukanovićem mobilisalo hiljade građana u nerazumni bratoubilački sukob, nije imao adekvatno pravno ishodište. Brodska linija Budva-Dubrovnik, koja povezuje Crnu Goru i Hrvatsku, zvanično je počela sa radom. Feribot Antonija pristao je jutros u Budvansku marinu. Kako javlja reporter Adria televizije, feribot su dočekali ministar saobraćaja i pomorstva Filip Radulović, direktor morskog dobra Mladen Mikijelj i izvršni direktor Dubrovačkog kompasa Bojan Aljinović. Ministar saobraćaja i pomorstva Filip Radulović je kazao da je ono što je obećano ispunjeno, iako niko nije vjerovao da će početkom ove sezone biti završen ovaj projekat. Hoće da rastereti drumski saobraćaj između Herceg Novog i Dubrovnika. Znamo da tokom ljetnih mjeseci da se čeka do nekoliko sati svaki dan između tog graničnog prelaza, ali doprinijeće i razvoj turizma ovdje u Budvi. Ovo je još jedan dokaz da je ova vlada fokusirana apsolutno na infrastrukturnim projektima. Znamo da već 9. jula ćemo da otvorimo novu brodsku liniju između Bara i Ankone. Direktor morskog dobra Mladen Mikijelj istakao je da je veliko zadovoljstvo što brodom mogu spojiti dva grada na obali. On je dodao da je Luka Budva morala biti vraćena građanima. Čini mi se da svi možemo zajedno konstatovati da Luka Budva danas ne izgleda isto kao što izgledala prije mjesec dana. Za nekih 15 do 20 dana smo radili jedan sjajan posao. Zahvaljujem naravno svom timu, zahvaljujem i resornom ministarstvu, ministarstvu saobraćaja i pomorstva. Definitivno zajedničkim radom ovakvi projekti su mogući. U narednom periodu ćemo također biti fokusirani na realizaciju projekata i povezivanju ljudi, građana. Ovo je najbolji način kako treba povezati Budvu i Dubrovnik, građane Crne Gore i Hrvatske. Brod Antonija koji je isplovio danas dug je 32 metra i može da primi 242 putnika, a ova linija biće organizovana 2 puta na dan. Cijena karte u jednom smjeru je 55 eura, dok povratna dnevna karta košta 69 eura. U Nikšiću je juče održana 22. redovna skupština akcionara Elektroprivrede Crne Gore AD Nikšić. Na osnovu utvrđenog dnevnog reda skupštine, kojim je predsjedavao izvršni direktor Ivan Bulatović, razmatrano je 8 tačaka. Glasovima većine prisutnih akcionara sa pravom glasa usvojen je predlog odluke o usvajanju finansijskih iskaza Elektroprivrede Crne Gore AD Nikšić za 2023. godinu sa napomenama i nacrtom mišljenja revizora BDO DOO prema kome ukupni prihodi kompanije u 2023. godini iznose 501 608 340 €25. Ostvareni dobitak nakon oporezivanja iznosi €54.494.741, naveli su iz ove kompanije. Također, kako dodaju, usvojeni su i konsolidovani finansijski iskazi Elektroprivrede Crne Gore AD Nikšić za 2023. sa mišljenjem revizora, gdje se u sklopu bilansa uspjeha konstatuje da ostvareni neto rezultat Elektroprivrede Crne Gore u 2023. iznosi €75.904.037 i da je uzrokovan dobrim radom zaposlenih, ispravnim odlukama menadžmenta i odbora direktora te povoljnom hidrološkom situacijom. Akcionari su većinom glasova usvojili predlog odluke o usvajanju izvještaja o poslovanju Elektroprivrede Crne Gore AD Nikšić za 2023. dodaju iz Elektroprivrede Crne Gore. Kapitalna ulaganja u prethodnoj godini iznosila su €75.310.239,14, a od ukupno fakturisane realizacije od strane snabdjevača i neizmirenih potraživanja iz prethodnih godina naplaćeno je ukupno €283.151.343,70 sa ostvarenim stepenom naplate od 100,05% u odnosu na ukupno fakturisanu realizaciju u prošloj godini. Izvršena su i razrešenja i imenovanja članova odbora direktora Elektroprivrede Crne Gore AD Nikšić. Članovi odbora direktora ponovo će biti Jovica Milanović, Tahir Đon Baljaj, Vladimir Katić, Milutin Đukanović, Zoran Miljanić, Neven Gošović i Simo Jokić. Na konstitutivnoj sjednici odbora direktora za predsjednika je izabran Milutin Đukanović. Pripadnik Žandarmerije M.J. pogođen je danas samostrelom u vrat ispred ambasade Izraela u Beogradu. On je u samoobrani uzvratio vatrom i savladao napadača koji je od zadobijenih rana preminuo. Pripadnik Žandarmerije je operisan u urgentnom centru. Na Velebitu kod Šaranove jame služen je Parastos povodom dana sjećanja na Jadovo 1941. godine, kada je u tom kompleksu logora za vrijeme nezavisne države Hrvatske na najsvirepiji način ubijeno više od 40.000, uglavnom Srba i Jevreja. Pripadnik srpske žandarmerije M.J. ustrijeljen je samostrelom u vrat ispred ambasade Izraela u Beogradu. On je u samoodbrani uzvratio vatrom i savladao napadača koji je od zadobijenih rana preminuo. Ministar unutrašnjih poslova Ivica Dačić rekao je novinarima ispred urgentnog centra da je napad na pripadnika žandarmerije teroristički akt koji je uperen i protiv države Srbije i protiv pripadnika žandarmerije. Danas oko 11 sati je nepoznato lice. Kad kažem nepoznato, nećemo davati nikakve informacije dok zajedno sa tužilaštvom se ne utvrdi potpuni identitet osobe. Je prilazilo više puta policajcu, pitalo ga za žandarmu, pitalo ga za neke, pitalo ga gdje je muzej, na primjer, što je žandarm odgovorio, ne znam koji muzej, od blizini nema nikakvog muzeja i tako dalje. I onda je se ponovo vratilo, otvorilo vrata kućice i nosilo kesu sa sobom i iz kese izvodilo samostrel i pogodilo samostrel, znači u pitanju su strele, projektili, i pogodilo žandarma, to lice pogodilo žandarma u vrat. Žandarm je odmah reagovao, izvadio pištolj koliko god je mogao dok nije pao i on. On je ispalio nekoliko hitaca u napadača. Napadač je posle pola sata, čini mi se, utvrđena njegova smrt. A žandarm je prevezen ovde, reč je o Milošu Jevremoviću, on je 1990. godište. Znači, prevezen je ovde, strela mu je bila u vratu Ja neću sada govoriti o tim medicinskim aspektima ovog događaja, već tu su lekari i doktori koji će se time baviti. Operacija je u toku. Nadamo se da će sve biti u redu. Najoštrije osuđujem gnusni teroristički napad koji se odigrao danas u Beogradu ispred izraelske ambasade, izjavio je premijer Srbije Miloš Vučević. Država Srbije će umjeti odlučno da odgovori na prijetnju terorizma. Svako ko je mislio da nas može destabilizovati ovakvim nepočinstvima prevario se, naveo je premijer i dodao da srpskom žandarmu želi brz oporavak, a građanima Srbije poručuje da se mogu osjećati bezbjedno. Naša zemlja je bila i ostaće mirna, stabilna i prosperitetna, a međuvjerski sklad će naše društvo krasiti i dalje. Ovo je bio akt bezumlja koji se ne može pripisati ni jednoj religiji i ni jednom narodu. Riječ je o zlodjelu pojedinca sa imenom i prezimenom. Stoga pozivam građane da ostanu mirni i ne podliježu propagandi onih koji bi željeli da nas međusobno zavade, naglasio je premijer. Parastos jadovničkim žrtvama povodom dana sjećanja na Jadovno 1941. godine, kada je u tom kompleksu logora za vrijeme nezavisne države Hrvatske na najsvirepiji način ubijeno više od 40.000, uglavnom Srba i Jevreja, služen je na Velebitu kod Šaranove jame. Obilježavanju dana sjećanja prisustvuju pomoćnik ministra za boračko-invalidsku zaštitu Republike Srpske Nebojša Vidaković, predstavnici udruženja Jadovno 1941. potomci i poštovaoci žrtava sa područja Republike Srpske, Srbije i regiona. Nakon Parastosa učesnici molitvenog okupljanja uputit će se prema selu Smiljan, rodnom mjestu poznatog naučnika Nikole Tesle, i prema crkvi Svetih apostola Petra i Pavla. U kompleksu logora smrti Gospić Jadovno Pag u Drugom svjetskom ratu za 132 dana ubijeno je najmanje 40.123 ljudi. Uvaženi gledalci, pratili ste Info Plus. Ostanite dalje uz program naše televizije. Pratite nas i na portalu adria.tv. Uvaženi gledaoci, danas nas u južnim i centralnim predjelima očekuje pretežno sunčano. Sa druge strane, na sjeveru će ujutru po kotlinama biti moguća magla, a tokom dana će biti malo do umjereno oblačno uz duže sunčane periode. Vjetar će biti slab do umjeren, promjenjivog smjera. Što se tiče temperature, jutarnja temperatura vazduha će se kretati od 11 do 22, dok će najviša dnevna biti od 24 do 34 stepena. U Podgorici će biti pretežno sunčano. Vjetar će biti slab do umjeren, promjenjivog smjera. Jutarnja temperatura vazduha oko 22, najviša dnevna do 34 stepena.